da je mali Horvat uspio, ono što sam ja vidio, mi smo, neko misli, pa ideju igre koju je trebao igrati u Švedskoj, mi smo skoro cijelu godinu u tome radili, eksperimentirali. Ja sam uvjeren, s onom Egiptom, sjećaš tu utakmicu, da je on sproveo, da smo igrali onu drugu utakmicu koja se vidio protiv Danske, da je bila nerešena, da smo trebali dobiti utakmicu. Ja ti tvrdim da bi se mi borili za svjetskog prvaka. Sad da to nekome kaže, pa ti se šališ, pa mi nemamo to kvalitetnu reprezentaciju. Ali smo imali jak sustav. Sustav koji je drugačiji od drugih. A mi smo igrali, počeli igrati 6-0. To je jedina igra koju nismo smjeli igrati. Ja nisam mogao ići u Švedsku, to nikad se ne bi desilo, jer sam bio bolestan nešto. Ali mislim reći da i danas tvrdim opet ono što sam prije rekao, sa inovativnošću ti možeš biti bolji od bilo koga.